Ali se jako, jako puno puta osjeti. Čuti se, naravno, zbog mirisa neugodnog u zraku. Ovdje smo stali zbog toga što vidjet ćete možda i dok rade vaše kamere. Ako prođe neki malo veći kamion, morat će se maknuti majka s djetetom kojeg vraća iz vrtića ili ga vodi u vrtić ili ide u trgovinu. Morat će se maknuti jedan gospodin koji svakoga dana, bez obzira na vrijeme, je li led, je li kiša, je li snijeg, je li vjetar, je li hladno ili vruće, svoju unučicu koja je nepokretna u invalidskim kolicima, dakle, šeće ovuda. Prošli se do Super Konzuma, kupi jedan listić, popije kavu i vraća se nazad. Dovodi u opasnost i sebe i tu svoju unučicu zbog toga što nema infrastrukture. Ali želi joj pokazati mjesto i kraj u kojem oni žive i želi se nadati da će biti jednoga dana bolje. S druge strane, kao što rekao, nema to sreće, pa da mi znamo u stvari ili sreće, ono je rezultat. Vrlo vjerojatno smišljenim opet da se uzmu neki novci, da taj svoj dio otpada prebacuje u Novsku, to je 100 km odavde. Plaćeno je više od 3 milijuna kuna, gotovo 4 milijuna, 3,6 milijuna kuna za razvoj nekakve dokumentacije i za izradu projektne dokumentacije, pa će Zagrepčani onda slati svoj otpad tamo. Što će dalje biti s tim? Hoće li se proizvoditi kompost? Hoće li tamo biti napravljena kompostara ili kako ćemo je nazvati, jel, kompostište? To još uvijek ne znamo i što će biti s tim kompostom također ne znamo. Ali to je potencijal. Grad Zagreb ovoga odbaci i ima u godini dana toliko da može prihodovati 35 milijuna kuna. Grad Zagreb potroši 25 milijuna kuna na zbrinjavanje plastičnog otpada, PVC-a tako zvano, a mogao bi pravilnim gospodarenjem prihodovati barem 100 milijuna kuna.